preko 30.000 plastičnih boca i drugog plastičnog otpada konačno je otišlo na reciklažu u Sarajevo. Uz pomoć prijatelja, članova i ekoloških aktivista, udruga Majski cvijet uspjela je iznajmiti kamion i odvozom plastike spriječiti da ona ponovo završi u prirodi. A ova gomila plastičnog otpada 3 godine je stajala u dvorištu u mjestu Buna Zaton, južno od Mostara, gdje je udruga Majski cvijet oformila ekološki edukativni kamp. Sve te boce prikupljene su samo na ovom mjestu, u oazi zelenila uz obalu Neretve. Ovaj otpad sad potiče kad Neretva jednostavno ekspanziju doživi i vodostaj njezin poraste, kroz ovo jeli vamo drveće i to nanese jednostavno nanose smeća, koji je izuzetno ružan prizor i ja u prirodi vidjeti ovako nešto i u koritu rijeke Neretve. Stručnjaci kažu da je plastičnoj boci potrebno oko 10.000 godina da se prirodnim putem razloži. Iz Svjetskog fonda za zaštitu prirode i udruge Dinarika, koji su pomogli da brdo plastičnog otpada ode na reciklažu, upozoravaju kako odnos prema prirodnoj okolini treba drastično promijeniti. Plastika je zapravo izuzetno i opasna po ljudsko zdravlje. Imamo sada bezbroj izvještaja koji upravo i na to upozoravaju, na zapravo koliko se trujemo sami sebe ubacivanjem tog u konačnici opasnog otpada u okoliš koji onda dalje konzumiraju biljni životinski svijet, što ponovo se nama sve vraća i zapravo ugrožavamo sami sebe. Plastični otpad u edukativnom kampu udruge Majski cvijet je godinama čekao na reciklažu jer, tvrde ekološki aktivisti, u BiH nema mnogo preduzeća koja se bave reciklažom, a sistem uopće nije uređen. Udruga nije imala novca da ranije sama riješi problem. Ova epizoda je dočekala sretan kraj, ali je sada pitanje kako dalje. Pa evo vidite ovaj prelijepi prizor Neretve kako je sada čista, bistra, relativno, nema nekog neočišćenja na njoj. Poručio bi ovom prilikom da građani jednostavno apeliram na njihovu svijest da ne odbacuju smetlje u prirodu, da ne bacaju korita rijeke Neretve kako bi imali ovaj prelijep okoliš čist i zdrav za budućnost naše djece.